gonna be all clear, I'm all for it. Zamaljujem se što ste danas došli na preskonferenciju Vijeća Bošnjaka Slovenije Grada Zagreba i ostale organizacije koje sudjeluju u kampanji za predstojeći popis stanovništva. Ovom prilikom htio bih naglasiti da kod bošnjačke nacionalne manjine postoji jedan dugogodišnji problem prilikom izjašnjavanja, a on se očituje u tome da se određeni broj ljudi izjašnjava kao muslimani s velikim, što kao nacionalna manjina u Republici Hrvatskoj nije priznato i samim time ti ljudi nemaju pravo konzumirati sva prava nacionalne manjina koja bi im inače pripadala kada bi se izjasnili kao Bošnjaci. Ujedno to je jedina nacionalna grupacija koja ne pripada niti nacionalnim manjinama, niti većinskom narodu. Mi godinama ukazujemo na taj problem, on je jednim dijelom i tehničke naravi i nadamo se da će ovogodišnji popis stanovništva koji će jednim dijelom biti i online ukloniti sve te prepreke. Samo statistike radi, na zadnjem popisu stanovništva 2011. godine oko 9.500 ljudi se izjasnilo kao muslimani s velikim M, a više od 31.000 kao Bošnjaci. Kada bismo te brojke spojili, mogli bismo dati puno konkretni i točni statistički podatak, jer popis stanovništva to jest, o broju Bošnjaka koji žive na području Republike Hrvatske. Kada je riječ o samoj kampanji, htio bih naglasiti da smo sa pripremama počeli u septembru prošle godine, dakle 9. mjesecu prošle godine, i da je ona od danas počela. Počela je, vidjet ćete, i putem vanjskog oglašavanja, putem digitalnog oglašavanja, osigurali smo i veliku promidžbenog materijala, volontera i svega ostaloga, kako bi otklonili sve potencijalne tehničke prepreke da se ljudi izjasne kao Bošnjaci. Ujedno, sama činjenica da su danas ovdje sa nama predstavnici organizacija koji u Gradu Zagrebu obuhvaćaju i okupljaju najveći broj Bošnjaka i proizvode najveći kulturni sadržaj, pokazuje da se možemo ujediniti kada su u pitanju naši nacionalni interesi i upravo kohezija koju smo postigli tijekom kreiranja ove kampanje za popis stanovništva je jedan od najvećih zaloga za budućnost Bošnjaka u Hrvatskoj. I ono što bih htio danas poručiti je da nećemo ostati na ovoj kampanji za popis stanovništva, već ćemo zajednički nastaviti raditi i u budućnosti. Naša pretpostavka je da će ovaj put se povećati broj Bošnjaka, procentualno, jer moramo voditi računa o tome da se velik broj ljudi iz Hrvatske iselio i nekako općenito prognoze idu u smjeru da će brojke padati na svim razinama. Ali je bitan postotak, dakle mislimo da će se postotak zadržati kakav je sada i mislimo da će se smanjiti broj ljudi koji se izjašnjavaju kao muslimani s velikim M. Vrlo jednostavno jer prošlo je 10 godina od zadnjeg popisa stanovništva, mislimo da je sazrelo dakle, vrijeme i da su ljudi doista shvatili da ako se izjasne kao muslimani s velikim M u principu nemaju prava nacionalnih manjina, a ne pripadaju ni većinskom narodu, već su u nekom vakumu, nekom međuprostoru koji ne donosi nikakva prava i oni nemaju pravo niti glasat, niti se kandidirati na izborima, niti konzumirati bilo koji drugi aspekt zakona o pravima nacionalnih manjina. Tako da naše prognoze idu u tom smjeru, iako uvijek je nezahvalno procjenjivati popis stanovništva i vidimo čak i na nacionalnoj razini općenito da ne postoji nekakva konkretna procjena i ono što na žalosti ne postoji baš nekakva konkretnija i obuhvatnija državna kampanja popis stanovništva. Jer mislim da sad anketirate 10 ljudi na ulici, da ih 6 neće ni znati da kreće popis stanovništva i dosta sramežljivo se to u medijima prenosi i zato je još bitniji ovaj aspekt. A preko naše kampanje koju ćete vidjeti, koja je onako malo blago, da tako kažemo, provokativna, ali tjerana razmišljanje, je želja da ukažemo da nelogičnosti izjašnjavanja ljudi koji se, na primjer, izjašnjavaju možda kao Hrvati islamske vjeroispovijesti, iako, dakle, suma sumarum, svako se izjašnjava sukladno svom uvjerenju. Na nama je da ponudimo sve argumente i da osiguramo tehničke preduvjete, što smo, mislim, u dobrome ovaj put i napravili.